Poštovani gledatelji, dobar dan na početku još jedne emisije na dnevnoj bazi. Ovih dana Agencija za odgoj i obrazovanje objavila je liste najboljih učitelja, razrednih nastavnika, profesora, odgajatelja u dječjim vrtićima. Naravno, mnogi od njih dolaze iz Dubrovačko-neretvanske županije. A danas su naše gošće Franica Lasić i Nika Bagarić, odgojiteljice, savjetnice i mentorica u postupku. Naravno, Agencija za odgoj i obrazovanje objavila je i liste savjetnika, pa ste tim povodom danas vi naše gošće. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, hvala. Dobar dan. Evo, krenut ćemo, Franice, s vama. Vi ste već promovirani u odgojiteljicu savjetnicu. Kako se dođe do tog postupka i koliko već ste savjetnica? Ja sam prošle godine u drugom mjesecu promovirana u zvanje odgajatelj savjetnik, s tim da je meni viša savjetnica iz Agencije za odgoj i obrazovanje bila u, mi to rečemo, u nadzoru, odnosno došla je na uvid dokumentacije iz samog rada, načina rada u skupini, negdje u 12. mjesecu. Provela je u skupini 1-2 sata, pregledala svu dokumentaciju, obaveznu i moju privatnu dokumentaciju, odnosno mapu profesionalnog razvoja, i napisala je rješenje o tome. Naravno, rješenje je bilo pozitivno i promovirala me dalje u zvanje odgajatelja savjetnika. I zatim se pričeka nekih, da se skupi određeni broj ljudi i ide se na promociju u Zagreb, koja bude jako, jako svečana i bude stvarno na jednom lijepome nivou. A vi ste u postupku, što to znači? To znači da se ja pripremam za mentora, odgajitelja. Također, potrebna mi je dokumentacija, mapa profesionalnog razvoja i predstavnik iz agencije će doći također i meni na uvid dokumentacije pedagoškog rada u skupini s djecom. Koliko odgajatelja savjetnika ima u Dubrovačko-neretvanskoj županiji? Nažalost, malo. Nažalost, premalo. To smo samo tri odgajatelja savjetnika. Jedan odgajatelj savjetnik je u dječjim vrtićima Konavle, dok su dva u dječjim vrtićima Dubrovnik. I znači, u cijelom području Dubrovačko-neretvanske županije nema ih više. A s tim da je dobra vijest da tri kolegice sad predaju ponovo papire za napredovanje u zvanje i trebali bi biti promovirane u zvanje odgajatelja savjetnika. Tako da će nas biti malo više, znači bit će nas 6, što je isto jako mali broj na broj odgajatelja, ukupnih odgajatelja u županiji. Zbog čega je to tako? Pa slušajte, za krenutu napredovanje treba vam nekakva ona unutarnja intrinzična motivacija koju nemaju svi pojedinci, nemaju svi odgajatelji. Možda treba biti i određena sredina u kojoj ćeš se ti prepoznat, u kojoj ćeš ti moći krenut i koju ćeš nekako željet ići dalje. S tim, u našem poslu bitna je i cjeloživotna edukacija, cjeloživotno učenje, znači odlaženje na seminare, na razne skupove, obavezno čitanje stručne literature, jer mislim sve se mijenja, tako se i odnos prema djeci, prema roditeljima mijenja. Tako da neki ljudi vjerojatno nemaju poticaj izvanka da krenu na usavršavanja, a onda je i možda i mali broj stručnih usavršavanja koji se održavaju ovdje. Jer svaka ustanova održava svoja stručna usavršavanja u onom nivou, količini koju ona to može sama izorganizirati. Nama fali nekih vanjskih, na primjer, usavršavanja. Mi smo možda, ja sam bila možda u mogućnosti poći sama na neka, financirati ta sama educiranja, neko ne može. I onda tu su nekakve okolnosti koje ih koče, a onda opet bi trebao biti poticaj od pedagoga, stručnih suradnika, samih ravnatelja koji će prepoznat sposobnosti i mogućnosti određenih radnika, pa da ih malo još i poguraju i da oni opet krenu. A s tim da je tu dosta je posla. Dok ti sve to spremiš, pripremiš, posložiš tu mapu, biti mapa se počne slagat od kad dođeš u vrtić kao pripravnik, onda slažeš svoju mapu profesionalnog razvoja, tako da je ona jedan dokument tvog napredovanja i tvog života u ustanovi toj.
Koliko je mentora u našem gradu, županiji, je li tu situacija nešto bolja? Da, malo je više mentora, međutim još uvijek je nedovoljno mentora, manje od 20 nas je. S tim da svaki mentor bi trebao imati po jednu pripravnicu, neki mentori su preopterećeni pa imaju više pripravnica, upravo zbog nedostatnog broja mentora. Koliko se zapravo vaš rad promijenio od kako ste postali odgajatelj savjetnik? Pretpostavljam da i vi već možete primijetiti nekakve promjene u načinu rada. Rad bi se trebao promijeniti, mislim promijenio se, naravno da se promijenio na bolje, se promijenio s tim što ideš na edukaciji. Na svakoj edukaciji ti možeš naučiti nešto novo, a onda testiraš sam sebe na kojem si ti nivou. I onda trebam li na jednome području malo više raditi, na drugome manje, jer svi mi dođemo s fakulteta s nekim kompetencijama, jesu kompetentni smo, sad završili smo fakultet za rad u predškolskoj ustanovi. A da li ćemo mi njih razvijati dalje i više, to sve ovisi o nama. I sa svim odlascima na stručno usavršavanje, radionice, seminare, razvijaš te kompetencije i naravno bolje je nama, a bolje je i djeci s kojom rodiš. Bolje prepoznaješ njihove potrebe, njihov način učenja, njihovo izražavanje, a naravno i u komunikaciji s roditeljima isto. Uspijete li se vi zapravo u tim vrtićkim grupama koje su, pretpostavljam, 30-ak djece, kako u kojem naravno uzrastu, uspijete li se posvetiti dovoljno pojedincu, upravo to što ste sad govorili? Da, teško, ali uspijevamo upravo zato što nemaju sva djeca odjednom potrebu pristupiti odgajatelju, nego dolaze. Dakle, i u vrtiću kao jednoj odgojno-obrazovnoj ustanovi postoje određena pravila. Pa jedno od osnovnih pravila u skupinama je čekanje na red. Tako je. Da, ali sve te rad u odgojnoj ustanovi, odnosno u skupini, je podijeljen po centrima aktivnosti. Znači, svako dijete u toj odgojnoj skupini ima mogućnost izabrati poticaje koji su njemu zanimljivi i koji su taj moment njemu potrebni. Tako da nisu svi na jednome mjestu, nisu svi na hrpi ni, i ne dolaze svi isti moment do odgajatelja, e sad mi ti trebaš. Tako da onako jednim snimanjem, gledanjem i dobrim promatranjem djece se može dosta toga napraviti, odnosno primijetiti sve njihove potrebe i, što sam već rekla, i načine kako oni uče i kako razmišljaju. Obje radite u novootvorenom vrtiću Mala kuća u Rijeci Dubrovačkoj, evo od rujna. Kako vam je tamo? Predivno. Predivno. Meni je to bila jedna velika promjena. Ja sam nakon 15 godina promijenila radno mjesto, odnosno kompletnu ustanovu. Bio mi ono malo stres, šok, kako ću ja, što ću, što. Ali to je toliko predivno, jedno okruženje sa predivnim starim džardinom u kojem rostu sva ona autohtona bilja i drveća našega područja. Tako da mi veći dio dana provodimo na dvorištu i u takvome dvorištu opet djeca imaju priliku učiti, raditi, a Nika radi u skupini Montessori. Mm-hmm. Tako je. Kako su vaši dojmovi? Dakle, Mala kuća je prva ustanova u Dubrovačko-neretvanskoj županiji koja je otvorila vrata Montessori grupe. Imamo 22 djece. Dobili smo od evropskih fondova, sufinancirani smo s materijalima. Kolegica i ja uspješno plivamo s Montessori materijalom i mi se učimo, nama je ovo novost, pogotovo zbog toga što imamo dosta godina staža i nama je ovo jedna velika promjena, ali sama ta okolina, sami taj prostor, kolegice koje su poticajne, koje su uvijek spremne pomoći, uvelike nam olakšava rad. A pored Montessorija također Mala kuća se može pohvaliti i sa vjersko-katoličkom skupinom, sa dvije vjersko-katoličke skupine koje zajedno rade predivne projekte. Ovogodišnja tema im je živjeti zajedno.
Možemo li se samo nakratko dodirnuti načela Montessori načina odgoja djece? Naravno, trebala bi nam cijela emisija. Što je ono što biste vi izdvojili kao najveću prednost? Pomozi mi da uradim sam. Naime, odgajatelji su tu samo kao indirektna podrška djetetu, pa tako mi u našim skupinama imamo djeci prilagođene materijale za održavanje higijenskih navika i čistoće skupine, pa već su se naučili pospremiti nakon aktivnosti, naučili su točno određeno mjesto materijala gdje stoje i naučili su naša djeca već metu samostalno svoje skupine. I naravno, kao jedan od najvažnijih preduvjeta, odgajatelji tu samo podrška i pomoć ukoliko djetetu treba. I kako djeca reagiraju? Djeca vole red. Djeci je potreban red jer u redu djeca žive u miru. Dakle, oni u neredu vlada kaos i djeca se ne mogu naučiti ničemu. Djeci je potreban red i zbog toga je Montessori tu ima jednu veliku, veliku prednost. Spomenuli ste poticajnu okolinu. Pretpostavljam da je možda i to onda bio neki dodatni impuls da se i sami odlučite dalje napredovati u karijeri. Jest. Naime, Franica je bila moj poticaj. Puno mi je pomogla. Dakle, bez njene pomoći ne bih se odlučila na ovaj korak. Mislim da svaka kolegica koja se odluči, da smo uvijek otvoreni svi za suradnju, za pomoć i podrška jedna drugoj. Savjetnica, meni je to ostalo kad je na jednom skupu je ova naša viša savjetnica, gospođa Tončica Kaljelić, koja je iz Splita, rekla da svaki mentor, svaki savjetnik bi trebao u svom mandatu, a taj mandat, taj, rekli bi, brevet, traje 5 godina, potaknut još nekog odgajatelja, prepoznat njegov interes i potaknut ga na napredovanje. Tako sam ja prepoznala Nikin potencijal, mada nismo onda rodile u istoj ustanovi, nekako smo bile jedna drugoj nekakav korektiv, malo popričaš pa vidiš jesam i napravila ovo dobro, onda ona da neki savjet ja njome, tako da je ta suradnja između odgajatelja je jako bitna. I dobro je tako da jedan drugome budemo poticatelji. Je li vas možda to onda i ohrabrilo u ideji da osnujete udrugu odgojitelja? Da. Naš glavni poticatelj i onako jedan vjetar nam je bila naša kolegica Maja Sladić-Mratinović, koja je dala ideju, odnosno ta ideja o osnivanju udruge traje već godinama, samo je trebao biti neko ko će reći ajmo sad. Tako je Maja prošle godine došla, skupila nas na jednoj kavici, ajde idemo mi malo popričati o toj udruzi i na kraju je bilo, evo, osnivamo udrugu, želite li želimo i svi smo tu potpisali, napravili smo statut i sve kako to ide na ured državne uprave, sve se napravilo. Tako da i to sama udruga odgajatelja je jedno mjesto umrežavanja i okupljanja odgajatelja koji žele više, koji će biti podrška jedni drugima. I tako da nije ostalo to samo na riječima, mi ćemo sad. Već smo imali 2 skupa organizirana. Prvi skup je bio u 10. mjesecu, tako gdje su nam gošće bile cijenjene profesorice, doktorice znanosti Edita Slunski i Jasna Krstović na tom skupu, a na drugom skupu su nam gošće bile pedagoginja iz jednog dječjeg vrtića u Zagrebu Anita Malašić i odgajateljica mentorica Lana Jugović. Tako da smo mi mogli odmah iz konkretnih primjera, iz prakse vidjeti na koji način se radi u drugim gradovima, a onda to nešto iskoristiti i u našem rodu. Pogotovo predavanja doktorica znanosti, mislim, to je bilo stvarno za stat i slušati. I žene su stvarno bile oduševljene. Poslije oni povratne informacije su bile stvarno pozitivne. Kakav je onda Dubrovnik u odnosu na druge gradove? Dubrovnik na odnosu na druge gradove je dobar. Dobar je. Još uvijek tu ima dosta prostora za rad, rast i razvoj, ali se prate se
sad bi trebalo reći trendovi, nisu to trendovi, ali neki pomaci u samoj pedagogiji i načinu i pristupu djeci se prate, ljudi čitaju, uče, rade. Mislim, i sam ovaj dolazak mladoga kadra, novih odgajatelja, sve to kadar s visoko obrazovani kadar ili profesori predškolskog odgoja koji su završili 4 godine. Ja sam se nakon nekog godina doškolovala još 2 godine, ali nikad se isto doškolovala, ona je došla do magistra struke. Tako da kadar je onaj visok i to prati sve zahtjeve same struke. Koliko odgajatelja ima u vašoj udruzi, a koliko odgajatelja na području Dubrovačko-neretvanske županije Dubrovnika? Na dubrovačkom području nas ima oko 200 odgajatelja. Naših članova ima malo više od 100-tinjak, što je opet jako dobar pokazatelj da su ljudima potrebne edukacije, da smo mi u stvari na pravom putu. Tako je, da ste umreženi, kao što ste rekli. Ovo je, rekli smo prije početka snimanja emisije, ženska struka. Što to znači? Zapravo, ima li ti jedan odgajatelj muškarac u Dubrovniku? Ne, nažalost nema. Nijedan odgajatelj muškog spola nema u Dubrovniku, ni na dubrovačkom području. Na drugim područjima ljudi imaju. A ženska struka, da, zato što sad jedan poticaj mladima, ako žele upisati predškolski studij ili u Splitu, Rijeci, Zagrebu, Zadru, slobodno ga upišite, posla vas da ima, vas da fali odgajatelja. Kako što smo rekli, ženski kolektiv, djeca se razbole, otvore se bolovanje, kolegice mlade zatrudne, odlaze na porodiljne, tako da uvijek posla ima i uvijek će ga i biti. Vi biste svakako preporučile sad iz ove pozicije, hoću reći, ponovno biste donijele istu odluku da imate se upisati na fakultet. Da, ja bi. Ja se sada, nakon ovoliko godina rada, nigdje drugdje ne bih mogla ni zamisliti. Bez obzira na težinu posla, na zahtjeve koje struka nosi, mislim da sam odabrala poziv. Da je ovo bio poziv, ne posao. Koliko je u današnjim vremenima, evo spomenuli smo na početku emisije, stalno se nešto mijenja, mijenja se način života. Uspijete li uvijek doskočiti svim tim izazovima modernog vremena? Teško je. Uspije se doskočiti, ali je teško. Treba uložiti puno napora, puno rada, puno čitanja i nekakvih, onako mi to rečemo, zajednica nekih učenja koje mi nekako između sebe oformimo, nađemo se onda, ona meni ispriča svoje probleme, ja ispričam moje, ajmo sad, kako mi to možemo riješiti, na koji način pristupiti, kako, što predložiti. Tako da se doskoči se svemu, ali zahtjeva puno, puno rada i puno, puno truda. Rekla bih i puno duže od onih 6 sati dnevno koliko vam traje radno vrijeme. Da, da, dosta duže. Ako želiš, pogotovo napredovanje u struci, to je odražiš ti 6 sati u vrtiću, dođeš doma, onda prvo te čeka svoja obitelj, ako si udat, imaš djecu, odradiš i to, a onda kreće onaj dio koji je, ja reče, meni je to za gušt, onda ja ili pripremiš neku radionicu ili se prijaviš na nekakav skup pa tamo izlažeš, ali opet izlažeš primjere dobre prakse koje si ti odradio u svojoj ustanovi, predstavljaš svoju ustanovu, rad u njoj, tako da je to i, ajmo reći, neka reklama same ustanove u kojoj radimo. Vjerujem da se onda je teško rastati od neke generacije nakon što ste zapravo s njima bili od prvih koraka. Da. Da. Je li tako? Da, moja ekipa je već na fakultetima prva. I jave li se? Jave se. Njihovi roditelji također. Mislim, uvijek se to pamti. To je doba kada su djeca bezbrižna, to je doba kada djeca mogu doći u vrtić kada žele, igra se s čime žele, izabiru aktivnosti u kojima žele raditi, a škola je opet nešto drugo. Obično se često puta zna čuti, sve što znam naučio sam u vrtiću, je li tome tako? Jest.
vrtiću naučiš sve one, ajmo reći, postavke koje ti trebaju u životu. Naučiš se samostalnosti, naučiš se poslužiti sam sebe, što je Nika rekla u Montessoriju, to je jako bitno. Naučiš se i zauzeti sam za sebe, jer u samom rodu s djecom učiš ih i kako će oni nekako se izboriti za sebe. Kako će onda reći svom prijatelju, ja stvarno to želim, meni to treba, kako će objasniti to? Sve su to stvari koje ti danas sutra trebaju u životu. Na njima radiš, dorađuješ ih, ono, laštiš ih nekako, a u vrtiću se tu steču ona osnovna znanja i temelji, da. Često puta se priča i o pedagoškom standardu. Što bi zapravo taj pedagoški standard značio? On, pretpostavljam, podrazumijeva i različito ovisno o dobnim skupinama. Da. Pedagoški standardi podrazumijevaju dakle određeni broj prema uzrasnoj dobi, dakle u jasličnoj skupinama i u mješovitim skupinama, ali uzima se u obzir i veličina prostora. Dubrovački vrtići teže pedagoškom standardu, međutim, zbog ipak nedovoljno odgojno-obrazovnih ustanova objekata, i objekata, još uvijek nismo ga postigli, ali teži se tome. Dakle, vrtić ima 4 namjenska građena objekta, to su vrtić Izviđač, Ciciban, Paljčica i u Mokošici Pčelica. A ovo drugo su sve adaptirani prostori koji koliko toliko ipak zahtijevaju, koji uvažavaju neke pedagoške standarde, ali da možemo roditi po njima ne još neko vrijeme. Ne. Možete li primijetiti napredak u posljednjim godinama? Da, napredak je u broju djece u skupinama, osjeti se i kaže, ko što Nika reka, teži se tome da se broj djece u skupinama smanjuje, tako da bi se moglo što kvalitetnije raditi s djecom. I također je jedan veliki napredak što su nam djeca s poteškoćama uključena u odgojno-obrazovni rad i imaju asistenta po potrebi, naravno. E, tamo sam htjela pitati, ima li dovoljan broj asistenata? Pa ne, nažalost ne, a razlog je tome što su njihovo financiranje nije dostatno za asistente. Dakle, njihove plaće su premale da bi mogli samo od toga živjeti. Koliko je zapravo bitno imati asistenta tako od najranije dobi? Pa slušajte, bitno samom odgajatelju to rad u odgojnoj skupini olakšava dosta posao. Sad, zavisi koliko je poteškoća djeteta, da li će ga on dobiti ili ga neće dobiti. To je neki, mislim, tu se mi kao odgajatelji ne možemo puno nekako, reka bi, prti tu to. Predložiti. Mi predlažemo i tražimo i u suradnji sa stručno-razvojnom službom vidimo možda kome bi trebao, a onda je sve to na njima da odluče u tim povjerenstvima koje se održavaju da li tom djetetu treba ili ne. Ali sam dolazak asistenta u skupinu, prvi moment je to. Meni bar je bilo jako konfuzno jer tom asistentu treba prvo objasniti sam način rada u skupini, sistem funkcioniranje djece, dinamiku cijele skupine, a onda da se on opet prilagodi tom djetetu, da vidi koje su njegove potrebe. Znači, taj asistent koji dođe ipak mora nešto znat, imat nekakvu edukaciju da bi mogao pomoći tom djetetu, a i nama u samome radu. Vama je, vjerujem, onako najstresnije uvijek na početku godine u rujnu, kad se onako svi opuste nakon ljetnih praznika, a i nova djeca dođu u vrtiće. Kako preživite te dane? Preživimo. Dakle, ono što je najvažnije je da roditelji ne plaše djecu sa vrtićem i sa odgajateljicama i da koliko toliko nam ukažu na povjerenje. Znamo da nije lako ostaviti dijete nepoznatoj novoj osobi, ali vrlo brzo djeca krenu dolaziti sa smješkom i zavole vrtić i rado dolaze. Dakle, samo i roditelji trebaju, ajmo reći, preživjeti taj 9. mjesec.
kad svi istovremeno plaću, pretpostavljam, pa jedan krene, drugi nastave. To je jaslice, kad kreneš u jaslicama, to je ono, dođeš doma i još ih ovih još čula ono, u ušima. Evo, još mi plaću, ono, sokrenema, nema ih okolo. Ali, mislim, bitno je u tom prvom, u devetom mjesecu prepozna njihove interese. Vas da oni nekako kroz priču nešto saznaš čega se vole igrati, što ih zanima. Onda nekako stvoriš taj materijal, ali onda je gotovo, onda su kupljeni. I onda oni samo pitaju, je li ima onoga još? Onda mi rečemo, ima tamo ti spremljeno. Onda oni se krenu igrati i zaborave na sve te svoje probleme. I onda olakšamo njima tu adaptaciju, a i nama. U stvari, važan je taj prvi roditeljski sastanak na kojem se uvijek ispitaju što vaše dijete umiruje, što voli, što mu smeta. Neka djeca ne vole zagrljaj, neka djeca vole se malo osamiti. U stvari, te prve informacije roditelja i odgajatelja su temelj za buduću suradnju, a ujedno i nama polazište neko kako ćemo pristupiti pojedinom djetetu. Je li vam lakši rad u mješovitim skupinama? Kakva su vam tu iskustva? Da, Dubrovački vrtići već odavno imaju formirane mješovite skupine. Po mom iskustvu ja se više nikad ne bi vratila na skupine koje imaju određenu dob. Zašto? Zato što mali uče od velikih, a veliki se snaže na malima, što znači da svoje vještine usavršavaju dok uče malene. Jer zna se također to isto iz Montessori pedagogije, jer stvari zna se da je starije dijete tu najbolji učitelj. Ja sam isto rodila na početku, kad sam počela roditi, bile su sve čiste. Mi smo to zvali čista skupina, imaš skupinu od 3 godine, imaš one četvorogodišnjake, petogodišnjake, polazak u školu, predškolce. Ali poslije, kad su krenule mješovite skupine, meni je to bilo nešto Na početku je teško, dok se ti malo snađeš, dok se djeca prilagode, a poslije, baš to je Nika rekla, onaj mali dođe, ne pita mene mogu li mu pomoći, nego pita svog prijatelja koji je već možda tu godinu, dvije u vrtiću, koji već sve to zna, onda veliki uče manje, mlađe, tako da je to nekakva podjela znanja, a opet, to im opet treba u životu. Baš da ćeš pitati nekoga iskusnijega za savjet, pomoć, tako i ta stvar se još uči u vrtiću od najranijih dana. Pred vama je sad možda i najvažniji dan u vrtiću, pred nama su maškare i onda uvijek smo svi oduševljeni kako se odgojiteljice u vrtiću uvijek sjete genijalnih ideja, pa onda imamo cijele skupine odjevene u isto, uvijek bude nešto originalno, kreativno. Je li tako i ove godine su krenule pripreme? Pa ovako, mislim, mali ispravak, mi nije to baš najvažniji dan u vrtiću, nama su svi dani u vrtiću jako, jako važni, a to je možda jedan od nekih najveselijih, a ujedno nekoj djeci i najstresniji dan. Jer možda ne žele obući tu grupnu masku, možda im se taj dan baš ne ide, možda su, ne znam, nisu raspoloženi za to, ali onda opet treba i njih takve prihvatiti i reći u redu je, ne moraš. Jer nismo ni mi svaki dan iste i ne želimo svaki dan isto, tako to treba i shvatiti djecu tako. A ideje dolaze osvukuda. Dođu roditelji, na primjer, nama je neki dan mama jedna došla i rekla, slušajte, ja imam ideju, pa evo, amo je pokuša realizirati. Tako da smo sad u nastajanju, ali svako ko se pita i gleda mišljenje djece i njihove želje i da li oni stvarno to žele ili ne. To je, pretpostavljam, upravo i rezultat ovog cjeloživotnog učenja. Naravno. Pretpostavljam da vi već sad razmišljate o nekim koracima dalje, o daljem usavršavanju, napredovanju. Ja, nažalost, ne mogu više napredovati. Kao odgajatelj, ja sam došla do zvanja odgajatelj, savjetnik, poviše toga nema više napredovanja. Ja mogu samo održavati taj moj status i to moje zvanje, ali u planu, naravno da su u planu još edukacija, stručnih skupova, jer svugdje se može naučiti.
Tako je. A uvijek svi možemo iz dana u dan biti bolji ljudi. Tako je. Vi ste nas, pretpostavljam kao i naše gledatelje, upravo inspirirali u tome i hvala vam. Hvala vam. Hvala vama. Dragi gledatelji, nadamo se da ste uživali u današnjoj dnevnoj bazi. Vidimo se ponovno sutra. Doviđenja.